Pa naravno da sam upoznat s tom situacijom, zato sam o tome i govorio prošli tjedan na konferenciji za medije. Međutim, s tom situacijom je upoznati regulator, odnosno HERA, ne od jučer, ne od prošlog tjedna, nego s tim problemom koji bi mogao nastati zbog takve regulative koja nije predvidjela ove okolnosti, je upoznata HERA barem od prosinca prošle godine. Znači, tada su opskrbljivači i distributeri upozoravali HERA-u na moguće probleme ukoliko dođe do velike razlike između tržišne cijene plina i ove zakonske regulirane cijene plina. A ta razlika je sada 6 puta. I sa nejasnim predviđanjima kako će ići u budućnosti. Tako da, rekao sam to i prošli tjedan, na tu temu sam razgovarao sa ministrom gospodarstva već nekoliko puta u zadnjih tjedan dana i dalje razgovaramo o rješenju ove situacije. Budući da Gradska plinara Zagreb Opskrba ima oko 300.000 kućanstava trenutno kao korisnike. Za tih 300.000 kućanstava je kupljen na vrijeme jeftini plin, 6 puta jeftiniji nego što je sada tržišna cijena. Gradska plinara Zagreb Opskrba po zakonu u 3. mjesecu mora, znači, najaviti količine plina koje će biti kupljene. To je HERA, to je i napravljeno. I kupljene su dovoljne količine za taj broj korisnika sa 10% manevarskog prostora. Da je GPZO kupio veće količine plina, platio bi penal, jer bi te količine plina ostale neiskorištene, da je prema svojim dobavljačima. Da je kupio manje količine plina, platio bi penale. I zato i postoji obveza zakonska da se obavijesti HERA, znači regulator, o količini plina koja se kupuje za sljedeću plinsku godinu koja počinje 1.10. Znači, upoznati su sa ovim problemom, sa vrlo lošim reguliranim tržištem, gdje sada većinom privatni opskrbljivači izlaze iz posla u koji su ulazili kada je cijena tržišna bila manja od zakonski regulirane. Tada su otimali, znači, kupce javnim isporučiteljima usluge poput GPZO-a, a sada kad je ta cijena otišla u nebo, otkazuju svojim kupcima i kažu pređite javnim isporučiteljima.